Pozdrav drugari, dobrodošli na naš novi video. U današnjem videu ću vas naučiti kako da pravilno posadite voćke. Voćari i vrtvari uopće debatuju oko toga da li je voćke bolje saditi na proljeće na jesen, međutim za nijansu je bolje saditi voćke na jesen. Voćke je bolje saditi na jesen iz sljedećih razloga. To je još uvijek jako važno i jako toplo, će pomoći ukorenjavanju naših biljaka. Također, pošto u jesen ima puno više kiše, to će se puno bolje zbiti i ukorenjave žilice će puno brže rasti. U našem primjeru mi ćemo posaditi jednu voćku metodom dvostrukog stajnjaka. Ta metoda je jako korisna, dakle kroz ovaj ću vas video pokazati kako da to mi koristimo dvostruki stajnjak, a prva stvar koju moramo raditi je skopati rupu. Rupa za voćke je predstavlja vrlo čestu grešku kod sadnje samih stabala. Dakle, rupa za voćke, odnosno jama za voćke mora biti dovoljno duboka, mora biti dovoljno široka. U principu neki standard je da se koristi dimenzije rupe metar sa metar i dubine nekih 60 cm, također možemo koristiti 70 sa 70 i do pola metra dubine. U principu situacija je tako što se prvo ukloni ovaj sloj trave i zatim se skida sljedeći sloj koji je nekih 15-20 cm. Taj sloj zemlje je ujedno najplodniji i najbolji, tako da ćemo ga odvojiti na posebnu stranu. Nakon ovoga sloja doćemo do sljedećeg sloja od nekih 25 do pola metra koji je malo manje plodan, njega ćemo odvojiti na posebnu hrpu. To ćemo uraditi kao što vidite iz sljedećeg razloga, znači ovaj plodni sloj koji je na vrhu stavit ćemo ga na dno, a ovaj koji je manje plodan ćemo staviti na vrh. Kroz sljedeći dio videa ćemo to prikazati, međutim, iako se sadnja voćka čini vrlo jednostavnim, to uopšte nije jednostavno. Moramo znati da je sadnja voćke vrlo odgovoran, vrlo zahtjevan posao, jer se radi o biljkama koje nam je mjesto trebaju provesti minimalno 10 do 15 godina i svaka pogreška koju učinimo pri sadnji voćki se skupo plaća i jako se teško ispravlja. Naime, nevjerovatno je da se kod sadnje voćki prave početničke greške, zbog čega se veliki broj sadnica ne primi i ako se primi imaju jako slabe šanse da se dalje razvijaju. U principu, dakle, kopamo rupu metar sa metar, dubine nekih 60 cm, međutim, pošto je u pitanju voćnjak livada, mi ćemo u ovom slučaju napraviti rupu nekih 70 sa 70, dubine pola metra. U principu, puno je bolje da je zemljište obrađeno, međutim, u našem slučaju, pošto je u principu ovo voćnjak livada, zemljište na ovom dijelu nije nikad orano, možda čak nije orano nekih 40 do 50 godina. U principu, nakon što skopamo rupu, ubacimo sadnju, vidimo koliko moramo ubaciti podloge ispod. Pošto koristimo metodu dvostrukog stajnjaka, prva stvar je što ćemo usuti 2 do 3 lopate stajnjaka. U principu ne moramo ni govoriti da stajnjak mora biti potpuno zrel, tako da korijen ne smije doći u kontakt sa podlogom. Nakon što smo usuli stajnjak, usulit ćemo malo zemlje iz one prve, odnosno najplodnije sloja zemlje koji smo posebno odvojili. Nakon toga ćemo baciti sadnicu u rupu i vidjeti da ovaj kavem mora biti 4 do 5 cm van rupe. U principu, nakon što smo to uradili, položili smo voćku i sada ubacujemo onaj prvi, odnosno najplodniji sloj zemlje na ovu voćku. Nakon što smo to uradili, usulit ćemo još malo stajnjaka, dakle to je ta metoda dvostrukog stajnjaka. Prvo ide ona plodna zemlja, pa stajnjak, pa opet plodna zemlja i ponovo stajnjak. U principu trebamo malo još protresti stabljiku tako da se oko ove žile lagano ova zemlja zbije. Dakle, nakon toga sipamo još jedan sloj stajnjaka, u principu drugom sloju ne treba previše, lopata do 2 više nego dovoljno. U principu kada kiša bude padala i kako se ovo bude topilo, ovaj stajnjak iz gornje sloja će lagano dolaziti do korijena i dolazit će i brže i bolje hraniti našu biljku. Nakon toga sve što nam preostaje zatrpamo našu stabljiku, odnosno naše stablo s onom zemljom koja nam je preostala. U principu koristimo zemlju ako nam je ostalo iz prve hrpice, ako nije koristimo drugu hrpicu i to je to. Dakle, kavem mora biti nekih 5 do 6 cm van zemlje, kao što vidite na ovome slučaju. Nakon toga ćemo doslovno prošetati oko biljke, izbiti zemlju i to je bilo to. Nakon ovoga ćemo zaviti i to je bilo to za ovaj kratki video.